Dakle, juče i danas bili smo na konzultacijama oko pozicija koje ćemo zauzeti u pogledu obuke ukrajinskih vojnika. Pozicija zeleno-ljevog bloka, a slično će vjerojatno i kolega iz SDP-a reći, ostaje ista. To je pozicija koja se nalazi u našem zaključku. Mi tražimo da Hrvatska ostane solidarna s Ukrajinom, ali da ponudi isključivo obuku i trening u neborbenim aktivnostima. To je sve ono što smo stavili u naš prijedlog zaključka. Dakle, tiče se pomoći i treningu u procesima razminiranja, u osiguranju oslobođenih teritorija, u medicinskom sanitetu i isto tako pomoć i trening u području implementacije međunarodnog prava, detektiranja i osiguranja dokaza oko ratnih zločina i tako dalje. Dakle, to su sve one neborbene aktivnosti kojima Hrvatska ima zapravo možda i najznačajniji kapacitet unutar Europske unije zbog našeg ratnog iskustva i gdje može ponuditi nešto što zapravo druge države članice ne mogu, a opet u skladu je sa našom ekonomskom i vojnom moći koja sigurno nije takva kako imaju druge države članice. Evo, to je naš stav, pa ako imate pitanja. Nekoliko pitanja. Znači li to da ste vi spremni, ako bude tako eksplicitno formuliran zaključak, glasati i bez obzira na ovaj prijepor o ustavnosti procedure? Dakle, neborbene djelatnosti rješavaju i jedan dio pravnih prijepora, posebno onaj dio pravnih prijepora koji se tiče i samog ugovora o Europskoj uniji. Iz tog razloga, kao i naravno zbog vrijednosti koje imamo, smo i ponudili takav zaključak. Ovaj zaključak koji smo mi ponudili, prvo eliminira one rizike koje je prepoznalo 2/3 naših građana i građanki, a s druge strane rješava i po nama one dubioze koje su nastale između predsjednika Republike i premijera. Međutim, i dalje smatramo da kada bi se zaista naš zaključak u potpunosti usvojio, došlo bi zapravo do stvaranja nove odluke koja je sadržajno drugačija. Trebalo bi ponovno poslati predsjedniku na suglasnost, a ostajemo i pri tome da zapravo nulta točka je trebala biti i trebala bi i dalje biti sazivanje Vijeća za nacionalnu sigurnost od strane premijera i predsjednika Republike. Ali s druge strane, Plenković insistira na tome da postoji civilna misija, da je na razini Europske unije jasno da je ovo potrebna vojna misija i ponovno da se skrivati iza Ustava. Dakle, ponovit ću, u odluci Vijeća o uspostavi vojne misije navedene su i aktivnosti obuke u neborbenom dijelu. Primjerice, inženjerskom, sanitetskom i tako dalje. Dakle, sve ovo što smo mi zapravo stavili u sam zaključak je u skladu sa odlukom Europskog vijeća i Plenković to zna. Uostalom, ajmo ovako, odluke se na vijeću u pogledu sigurnosne politike, jer je dio vanjske i obrambene politike Europske unije, donose jednoglasno. Ako Plenković zaista ima tako dobru poziciju u Briselu, za kako tvrdi da ima, pa kako nije mogao ispregovarati za Hrvatsku ono po čemu je Hrvatska zapravo, gdje Hrvatska najviše može dati i što druge zemlje zapravo nemaju, a maknuti se iz onog vojnog dijela gdje zapravo nismo tako jaki, sigurno ne možemo parirati onome što može ponuditi jedna Njemačka ili Francuska. Zurovec je rekao da je bio izložen pritiscima direktnima oko toga kako će glasati ovdje strane vladajućih. Je li zemljom lijevog bloka bio izložen kakvim pritiscima, prijetnjama ili ponudama, pogotovo u kontekstu problema koji muči grad Zagreba, gdje vlada može svojim potezima različito usmjeriti? Ne, ni najmanje. Imali smo konzultacije, mi smo rekli koji je naš stav juče. Dakle, dobili smo neku, kako da kažem, ne ponudu, ali bilo je nekakvih mogućnosti da se eventualno jedan dio naših zahtjeva uvrsti, ali to ne bi mijenjalo karakter odluke, ona bi i dalje sadržavala borbene aktivnosti, mi na to nismo mogli pristati i to smo danas iskomunicirali, ali nikakvih niti pritisaka, niti prijetnji u tom smislu nije bilo. Još jedno samo pitanje, Fortenova je pod pritiskom, jučer zatvorena sjednica odbora za vanjsku politiku,
vaš dojam što će se tu događati, što bi bio najgori scenarij i bi li vas iznenadilo da netko od hrvatskih državljana završi na listi sankcioniranih? Ovako, dakle, prvo želim reći da je zbilja nam velik uspjeh to da se naš prijedlog da imamo monitoring parlamenta nad provedbom sankcija uopće usvojio. I da smo jučer imali prvu takvu sjednicu na odboru. Na toj sjednici vi znate da ona bila zatvorena za javnost zbog klasificiranih podataka koji su se tamo iznosili. Međutim, ono što se može reći jest da je sigurno pitanje Fortenove jedno od bitnih pitanja kojima se Ministarstvo vanjskih poslova i radna skupina bave. Isto tako možemo reći da se slažemo svi akteri koji smo tamo bili oko toga da se ova kupovina udjela ne bi smjela realizirati i da zapravo je moguće da se radi o jednom paravanu za i dalje ruski kapital. I tu smo se, oko toga smo se svi slagali, ja mislim da će se i dalje ići u tom smjeru i mislimo da bi bio loš scenarij kada bi se takva transakcija udjela realizirala. Biste li nakon učešća u sjednici bili iznenađeni da netko završi od hrvatskih državljana na listi sankcioniranih? Pa to nema samo veze sa jučerašnjom sjednicom. Općenito ne bi bila iznenađena da neki ljudi završe na toj listi.